Mislim da ćemo se složiti da je iza nas jedna zaista uspješna turistička godina i na tome naravno čestitam i zahvaljujem prije svega vama koji ste svakodnevno komunicirajući sa tržištem, sa zaposlenicima, napravili jedan ogroman posao i učinili to da svi skupa možemo biti ponosni sa onim što smo učinili 2024. Naravno, zahvaljujem i kolegama iz javnog sektora na čelu sa Ministarstvom turizma i sporta, Hrvatskom turističkom zajednicom i svima onima koji su doprinijeli da tijek dosadašnjeg dijela turističke godine prođe zaista, usudit ću se reći, gotovo besprijekorno. Nismo imali niti jednog većeg incidenta. Naravno, tržište je disalo različito, ovisno o nizu faktora, međutim, u konačnici brojke pokazuju da smo u tome uspjeli. Ali iskoristit ću priliku da vam se još jedan put srca zahvalim na izvanrednoj turističkoj godini koju smo realizirali, na još jednoj povijesnoj turističkoj godini koju smo realizirali, u kojoj smo pokazali trendove, uistinu da se transformiramo u cjelogodišnju turističku destinaciju. Naime, iako smo što se tiče ukupnih brojki imali nekako malo povećanje, što se tiče ukupnih rezultata dolazaka i noćenja, ono što posebno raduje što to povećanje je realizirano u turističkoj predsezoni i što se to povećanje sada realizira u turističkoj posezoni. Što samo potvrđuje da naslonjeni na naše strateške akte, na našu strategiju, nacionalni plan i sve ono što smo se determinirali, praktični konsenzus da želimo raditi zajedno, upravo to i provodimo. Evo, prvenstveno današnji kongres je prilika da još jednom zahvalimo svi našim turističkim dionicima, konkretno i hotelijerima, na velikom doprinosu najuspješnijoj turističkoj sezoni, odnosno najuspješnijoj turističkoj godini koju smo do sada imali. Kao što znate, naša budućnost je formulirana na način transformacije Hrvatske u cjelogodišnju i održivu turističku destinaciju i sve mjere koje provodimo, upravo provodimo sa tim ciljem i u tom smjeru. I evo, mislim da možemo biti posebno zadovoljni i sretni sa, recimo, i turističkom predsezonom i turističkom posezonom, gdje smo praktički generirali najveći rast koji smo imali ove godine. Evo, ova sada turistička posezona je uistinu stvarno izvanredna, mjesec listopad i studeni. I evo, mi ćemo danas razgovarati o budućnosti hrvatskog turizma i o višoj i visokoj dodanoj vrijednosti. Upravo ova struktura smještaja doprinosi visokoj dodanoj vrijednosti hrvatskog turizma, doprinosi transformaciji Hrvatske u cjelogodišnju turističku destinaciju, stvaranje motiva za dolazak u destinaciju i boravak gostiju i turista. I evo, nadam se da ćemo u zajedničkoj suradnji nastaviti i dalje kreirati dobre turističke godine koje su pred nama. Pa evo, ja bih rekao da Hrvatska na inozemnim tržištima ima i dalje jednu stabilnu, dobru tržišnu poziciju, zahvaljujući naravno između ostalog i doprinosu koji daju hrvatski hotelijeri u kontekstu i promotivnih i prodajnih aktivnosti na ukupnom turističkom tržištu. Ono što je bitno naglasiti su zapravo dvije poruke. Da moramo biti iznimno pažljivi i konkurentni sa formiranjem cijena za sljedeću godinu, pogotovo onih cijena koje će biti interesantne u pred i post sezoni, pogotovo s obzirom na činjenicu da se konkurencija itekako grčevito bori za svakog gosta. Dakle, vrijednost za novac i konkurentnost cijena će biti sigurno jedan od odlučujućih, ako ne odlučujući faktor prilikom odabira destinacije za odmor. Evo, pri kraju ove turističke godine zadovoljstvo mi je što mogu reći da smo postigli sjajne rezultate. Naravno, zahvaljujući prije svega profesionalcima u privatnom sektoru, no treba istaknuti i zahvaliti odličnu suradnju sa javnim sektorom na čelu sa Ministarstvom turizma i sporta i Hrvatskom turističkom zajednicom. Bez te sinergije takvih rezultata ne bi bilo.